5. maja ove godine u Zenici prisustvovat ćemo otvorenju Ferhan Sultan ženskog kulturnog centra i obdaništa s predškolskim obrazovanjem kojeg u potpunosti izgradila fondacija Turk Bošnjak kulturni centar sa sjedištem u gradu Zenici. Obdanište je kapaciteta 100 mjesta za djecu do 6 godina. Obdanište osim cjelodnevnog boravka ostavlja mogućnost da djeca mogu koristiti noćenja i to sve po želji ili potrebi roditelja. Nekoliko prostorija je bogato opremljeno tehničkim pomagalima i igračkama kako bi djeca manjeg i predškolskog uzrasta pružilo izvanredne uvjete za odmor, obrazovanje i odgoj uz cjelodnevni boravak u koji su uključene igraonice, učionice, toalete te vanjsko, ljetno i unutrašnju zimsko igralište u suterinu zgrade. Ova prelijepa zgrada u svom daljnjem kompleksu pruža usluge i moderno opremljenog restorana sa 200 mjesta. Tu je i prostrani mešdžid za vjerske obrede i molitve. Na spratovima iznad mešdžida nalaze se i ženske sobe i to za 80 djevojaka sa krevetima na sprat, kao i popratnim prostorijama poput moderno opremljenih kupatila sa tuš kabinama i toaletama. ...25 kreveta sa posebnim sobama namijenjenim za djevojke hafize koje znaju Kur'an na pamjet. Sobe su izdvojene i pružaju poseban ugođaj za djevojke sa kupatilima i toaletima izgrađenim u samim sobama. Pored navedenog sadržaja, tu su i učionice koje pružaju ugodan ambijent i mirnu atmosferu kako bi se mogli koncentrisati na učenje. Ovo je samo jedan mali dio koji vam predstavljamo u ovoj video prezentaciji. Sve dodatne informacije možete potražiti kod osobe zadužene za internat na broj telefona 00387611509070 Muamer Jašarević. Zvanično otvorenje je u subotu, 5. maja sa početkom u 11 sati u naselju Radakovo preko puta Bijele džamije u ulici Mustafe Čauševića BB. Dobro nam došli, Hoš Geldins.